prije nego što počnem istaknut ću jedan mali detalj. Ispred moje škole bila je slika dječaka s natpisom na vrhu gdje piše: "Nedostajat ćeš nam, počivaj u miru, Nik." Pa to se dogodilo prije nekoliko godina. Tada sam imala 11 godina i bilo je vrijeme povratka u školu. Bila sam 6. razred i sve se činilo normalnim, ili sam bar ja tako mislila. Nakon tjedan dana poslije prvog dana počela sam osjećati hladnoću kad god sam bila u školskom dvorištu. Mislila sam da sam se razbolila, ali kasnije tog dana osjetila sam da me je neko povukao za kosu, ali niko nije bio u blizini mene. U početku tu je bilo gotovo neprimjetljivo, a onda sam osjetila kako je neko 5 puta povukao moju kosu grubo, punom šakom. Iz ljutnje sam se okrenula i vikala, ali sam izgledala ludo jer nikog oko mene nije bilo. Bila sam sama, osjetila sam opet hladnoću po leđima i brzo sam otišla do autobuske stanice. Ali ovo je samo početak. Mjesec dana kasnije išla sam do autobuske stanice kao i obično kada sam čula da netko doziva moje ime. Mislila sam da je to školski kolega ili prijatelj. Okrenula sam se, ali nikoga nije bilo. Bila sam sama i bila sam prestrašena. Zatim sam osjetila kao da me je neko gurnuo i pala sam. Gotovo sam razbila glavu od ledeno tlo. Imala sam sreće što se nisam više povrijedila. To nije bio kraj, daleko od toga. Godinu dana kasnije krenula sam u 7. razred i ništa se nije događalo, dajući mi taj lažni osjećaj sigurnosti, ali se ubrzo aktivnost opet nastavila. U sredini školske godine sjedila sam za mojim stolom na času španjolskog. Nikada nisam posvećivala pažnju tom času jer je španjolski bio glavni jezik moje porodice, a učitelj koji mi je predavao bio je dosadan i naporan. Jednom kada nam je učitelj objašnjavao španjolske riječi, moj razred je počeo vikati i paničiti, a zatim su istrčali napolje. Bila sam zbunjena. Sat se srušio na pod i razbio se po čitavom podu. Nitko u blizini, osim učitelja, nije bio dovoljno visok da obori sat i uništi ga. Bio je poprilično visoko. Ako je to bio učenik, morao je uzeti stolicu, popeti se da bi ga dobavio, ali sumnjam da je neko bio dovoljno brz da donese stolicu, popne se i razbije sat, te zatim je opet vrati na mjesto. Iskreno ne znam kako nisam čula kada je sat padao na zemlju. Možda sam bila u svom nekom svijetu. Bio je blizu mog stola, samo nekoliko centimetara udaljen od moje noge, kao da ga je netko usmjerio u mene. Tu je bilo bizarno i preplašilo me. Otprilike mjesec dana kasnije, kada sam bila sa prijateljima u školskom dvorištu, ugledala sam sjenoviti lik dječaka koji je stajao na vrhu stubišta sa glavom nagnutom na stranu, zureći u mene. Mogla sam vidjeti njegovo lice, ali čim sam ja počela zuriti u njega, on je pobjegao na sprat. Mogu se zakleti da je se smijao. Stajala sam tamo pokušavajući shvatiti šta se je zapravo dogodilo. Ostala sam mirna jer sam mislila da se zeza sa mnom. Samo na trenutak sam čula šaputanje na mom lijevom uhu. Kasnije tog dana otkrila sam da je dječak kojeg sam vidjela isti dječak koji je umro u mojoj školi 2011. godine. Morala sam istražiti šta se tačno dogodilo, ali ovo je što znam sada. Jednog dana sa svojim prijateljom odlučili su da se popnu na krov škole kako bi pobjegli sa časa, a on je nažalost pao u dimnjak. Kada je policija stigla, nisu ga uspjeli izvući i jadni je dječak pao i na licu mjesta ostao mrtav. Imao je 2 sestre i bio je jedini sin u svojoj obitelji. Majka mu je umrla kad je bio mlađi. To je dječak koji uzrokuje nevolje po školi i ne mogu reći da ga krivim. Bila bih i ja ljuta kada bih umrla tako mlada.